Poštovani drugori, plavljani i plavljanke, poštovani izaslaniče vlade Republike Hrvatske, drugih ministarstava koji ste po poslu ovdje, poštovani župane, županije Šibensko-kninske, sa zamjenikom župana, poštovani gospodine gradonačelniče grada Knina, sa zamjenikom i sa svojom suradnicom, poštovani predstavnici srpskih organizacija sa područja Šibensko-kninske, ali i drugih županija, Splitsko-dalmatinske, Zadarske, Ličko-senjske i predstavnici Srpskog narodnog vijeća i svi oni koje nisam spomenuo, a koji ste ovdje zato da se zajedno sjetimo ljudi koji su ubijeni protivno bilo kojem zakonu. Ovih šestero ubijenih u Gruborima, žena i muškaraca, doista nisu nikome bili prijetni. I vjerojatno nisu imali u primisli ništa drugo nego da ostanu u svojim kućama. Jer za druge kuće vjerojatno nisu ni znali. A ne samo da ih nisu imali. Ostali su neki zbog bolesti, neki zbog starosti, neki iz trećih razloga. I ono što ovaj zločin ovdje na ovom mjestu izdvaja iz zločina koji su počinjeni prema civilima u ostalim zaseocima u selu Plavnom, jeste uključenost države. Nažalost, bila je uključena i u drugim slučajevima. Da spomenem samo one sa područja Zadarske, Šibensko-kninske županije i općina kao što su Biskupija, Ervenik, Kistanje i ostale. Ali ono što čini posebno teškim ovaj zločin jeste činjenica da su ih počinili ljudi koji su bili u uniformama Republike Hrvatske i na poslu koji su dobili od Republike Hrvatske. Također, oni koji su trebali spriječiti da se ovo dogodi, nerijetko su godinama ovaj zločin zapravo prikrivali. Naročito odgovornost onih koji su bili neposredni počinioci ili oni koji su bili odgovorni za počinjenje zbog toga što nisu poduzeli radnje kako bi spriječili da se ovakav zločin dogodi ili što nisu poduzeli neophodne radnje da se one koji su to počinili kazne. Da, to jeste ozbiljna i teška mrlja koja se nije smjela dogoditi niti zbog života ovih ljudi, a niti zbog vrijednosti same Republike Hrvatske. A niti zbog svih onih brojnih ljudi koji su sudjelovali u ratu na strani Republike Hrvatske, a koji nisu posrnuli ni u kom smislu i ni na koji način.
Treba reći na ovom mjestu, a to vrijedi i za ljude na drugim mjestima i za one u Varivodama i za one u Gošiću i na drugim mjestima, da nisu bili zaštićeni u potrebnoj mjeri. U ovom postupku ovdje, koji je vođen u predmetu Grubori, najdalje se došlo, ali je sud, nažalost, na kraju morao konstatirati da zločin jeste počinjen, ali da nema dokaza za počinitelja. Ono što bih htio reći na ovom mjestu, da oni koji su ljudima u Gruborima i Plavnu i na drugim mjestima na početku rata obećavali slobodu, su tim ljudima na kraju donijeli stradanje, izbjeglištvo i smrt. Zato je ovo mjesto, kao i druga mjesta, zato su ovi stradalnici, kao i drugi stradalnici, ti koji mogu biti drugačija mjera sjećanja i drugačija mjera odgovornosti nego što možemo čuti da se prakticira sjećanje i preuzima odgovornost. Svima koji s nama danas ovdje čuvate tu mjeru, ili predstavnici Republike Hrvatske, ili predstavnici Republike Srbije, što posebno pozdravljam predstavnika ambasade Republike Srbije u Republici Hrvatske, ministra savjetnika, koji je s nama na ovoj komemoraciji, se moramo sjetiti i zapitati, činimo li dovoljno da ta mjera bude mjera za što je moguće veći broj ljudi u Republici Hrvatskoj. Da ta mjera bude što je moguće više mjera i za odnose između Srba i Hrvata općenito, naročito Hrvatske i Srbije. Ono što se dogodilo ovim ljudima i zašto im se dogodilo, sasvim sigurno obavezuje na to. Na kraju mi dozvolite da, kao što to činimo i na drugim mjestima, bez obzira da li je riječ o ratu u Hrvatskoj u razdoblju između 1991. i 1995. ili o ratu u Hrvatskoj i bivšoj Jugoslaviji u razdoblju 1941. i 1945. svugdje gdje se sjećamo, ne zaboravljamo se sjetiti niti stradanja nedužnih pripadnika hrvatskog naroda koji su bili žrtve zločina, bilo u namjeri, bilo u odmazdi ili nekom drugom obliku djelovanja. A takvih je zločina bilo i na području Šibensko-kninske županije. Ne samo u Promini, nego i u Erveniku i na drugim mjestima ovoga kraja. Govorim to zbog toga i ovdje što smo zahvaljujući toj mjeri napravili korak baš ovdje u Plavnoj, u Gruborima, zajedno sa vladom Republike Hrvatske,
i u suradnji sa predstavnicima i savjetničkim timom predsjednika Republike Srbije, a to je, a na inicijativu, snažnu životnu inicijativu mještana Grubora, naročito gospođe Mire Grubor i drugih koji s njima čine tim koji nas je danas dočekao ovdje, a to je da se obnove kuće ljudima koji su ovdje negdje ovdje živjeli i čije kuće su bile devastirane i razrušene. Sada je, zahvaljujući toj mjeri od prije 4 godine, koja nije bila uvijek dočekana s razumijevanjem, ali to je tako kad se ide protiv dominantnoga raspoloženja ili dominantnoga usmjerenja. Rezultat toga je bilo i ovo komemoriranje. Rezultat toga je i 10 već obnovljenih kuća ovdje u Gruborima, 2 koje su u postupku obnove i 8 koje se trebaju početi graditi od temelja kada se završe sve administrativno-pravne radnje i osiguraju pretpostavke da dobivanje neophodnih dozvola da bi se tih 8 kuća također počelo dizati. Koja će biti 30. godišnjica vojno-redarstvene akcije Oluja, imati na umu ovu mjeru od prije 4 godine. Imati ne velike, skromne, ali ipak važne i za Republiku Hrvatsku, i za Srbe u Hrvatskoj, i za one koji su izbjegli na različite strane svijeta, a ovdje se vraćaju sa svojom djecom, sa svojim potomstvom i žive i posvećeni su mjestu u kojem su rođeni i iz kojega su potekli. Važno je toga sjetiti se zbog istinskog mira i pomirenja koje bismo trebali raditi, ali važno je sjetiti se nakon što svi odjedanputa uviđamo ne da nemamo viška ljudi, nego da svi imamo problem sa manjkom ljudi. I da vremena kada se mislilo, ako naselimo ljude iz nekih drugih krajeva, riješit ćemo problem, a nismo riješili, su također iza nas. Htio bih zahvaliti svima koji su doprinijeli tome da se ovih 10, odnosno 12 kuća i ovih 8 kuća iznova gradi i svima vama koji se vraćate i dajete život ovoj sredini. I ujedno vas sve pozivam da nastavite tražiti ono što mislite da vam pripada. A znamo da je to sigurno znatno više od obnove kuća, priključaka struje i vode, uređenje puteva. Znamo da kao i za svaku drugu ljudsku zajednicu tu postoji još mnogo toga. Ali bez vas toga ne bi bilo i bez vas toga neće biti. Zato vas pozivam, naročito vas mlađe, da se sjećate na najbolji mogući način, poštujući one koji su ovdje ubijeni i u drugim zaseocima plavi, a to je bez mržnje, bez osjećaja da biste trebali zbog toga nositi teret takvog osjećaja do kraja svoga života. To neka nose oni koji su to uradili.
to neka nose oni koji su propustili spriječiti da se to događa. Ali vi to ne smijete nositi. Ovaj pomen otaca, sveti otaca Srpske pravoslavne crkve i prisustvo ovdje ljudi iz institucija Republike Hrvatske, od vlade preko županije do grada, i prisustvo ljudi iz različitih političkih opcija nam govori da trebamo tako i u tom smjeru se sjećati. Neka je vječni pomen svima stradalim u Plavnu, neka je vječni pomen ovih šestero mučki, kukavički, okrutno usmrćenih grobara.